Meni je drago što kao gradonačelnik sa svojim zamjenicima i inače sa cijelom upravom mogu pozdraviti upravo jedan sastanak koji je bio konstruktivan, koji je vezan prije svega za ono što mi kao grad želimo biti u EU, koja bi trebala artikulirati ne samo naše probleme, jer nalazimo se u području posebne državne skrbi, koje tradicionalno zaostaje u razvoju i sigurno da bih volio kao gradonačelnik da imam odličnu komunikaciju sa gospodinom Radošom, koji će biti sigurno europarlamentarac, gdje ćemo ovdje se potruditi kao HNS-ovci, ali mislim i ostali građani koji su ga prepoznali kroz dugi niz godina svojih prepoznatljivih politika, da će zastupati interese i da mi damo jednu snažnu poruku, prije svega da Hrvatska, imam osjećaj, kod nekih politika je bila do kupe, nije bila do une. Ovdje smo područje koje tradicionalno zaostaje u razvoju i zato bi volili ravnomjerni razvoj svih regija, da znamo zašto dobivamo EU i kako na koji način dignuti standard. Naravno da postoje posebne politike kojima će se nastojati baviti, dakle, osim te opće politike, energetike koja je opet u vezi sa poslom koji sjajno obavlja naš ministar gospodarstva, nastojeći Hrvatsku učiniti energetski sigurnom zemljom, u boljem položaju nego većina članica EU, i na tome ćemo zajedno raditi, i to je važno pitanje. Energetika također smanjuje troškove poslovanja, pojeftinjuje struju, plin, naftu, dakle to je isto važno pitanje. A za krajeve kao što je Petrinja, za taj grad koji je, kao što reče gradonačelnik, puno dao u Domovinskom ratu i čije se rane vide već ovdje na prvi pogled, kad bacite pogled na ove okolne zgrade, naravno znajući šta je ostavio taj rat u obiteljima, u svijesti ljudi, taj kraj koji je i prije bio zapravo kraj kojega je trebalo na neki način dati mu šansu, postoje posebne politike EU koje se bave ravnomjernim regionalnim razvojem. To je jedna od politika HNS-a. Mi smo tu politiku promovirali proteklih godina. To je jedna od standardnih politika EU i najmanje što kao zastupnik mogu učiniti je da osiguram da europski dokumenti i propisi koji se tiču ravnomjernog regionalnog razvoja budu dobri, da budu sročeni tako kako odgovara nama ovdje u Hrvatskoj, univerzalno dobri, ali posebno dobri s obzirom na naše potrebe, i da naši dokumenti ovdje u Hrvatskom saboru, koje će donijeti Hrvatska i sabor, odnosno Hrvatska vlada, također budu na najvišoj razini. Dakle, svi smo aktivni vrlo u ovoj kampanji za europske parlamente, jer kako je i kolega Radoš rekao, važno je, jako je važno. Nažalost, hrvatski građani, hrvatski birači nemaju taj osjećaj koliko odluke u Europskom parlamentu i Europskom vijeću, jer smo nova članica, jer nas vrlo često zamaraju sa dnevnom političkim temama, gdje je bitnije nekoga oblatiti ili reći nešto loše, nego razmišljati o tome s čim ćemo se baviti za 10 godina ili 15 i od čega će naša djeca živjeti. A o tim odlukama šta ćemo raditi za 10 godina ili 20, hoćemo biti konkurentni, hoćemo imati perspektivu, se odlučuje u Europskom parlamentu i Europskoj komisiji. Dokaz da u Hrvatskoj često se zna prikazivati u javnosti atmosfera koja ne odgovara istini je taj da, ako se sjećate, 2007. i 2008. godine su kolege iz današnje opozicije prezentirali HDZ-a veliko blagostanje, rast, nova zaduživanja, koje ljudi, manje im je bitno, veliki deficit, a nema veze. Bitno da imamo rast, da fiktivno zapošljavamo, da precjenjujemo radove na autocestama, tunelima, da drugim riječima, kada mi odemo, će doći netko ko će urediti stanje. Darinko mi je rekao, gradonačelnik, preuzeo je grad Petrinju, grad koji je žrtva, sa proračunom od 60 milijuna kuna i duga od 22 milijuna kuna. To je zločin. To je zločin za građane Petrinje. A u istom trenutku određeni dijelovi grada nemaju vodu, vodoopskrbu, odvodnju, nije isprojektiran pročistač za otpadne vode ili bilo šta drugo. Pazite vi, 2013. godine dugovi od trećina proračuna,
fiktivna zapošljavanja i nepotrebna, a ljudi u Petrinji nemaju 2013. osnovne socijalne i društvene standarde, vodu, kanalizaciju, struju, asfalt. Pa jel trebamo u 2013. pričati o tome i ko je kriv za to? Da li se može od Danja Sodarinka očekivati da u 6 mjeseci ili godinu dana prvo riješi dugove, riješi sve socijalne probleme, a onda konačno se fokusira na razvoj Petrinje?